Često se kaže, ako se mi ne bavimo politikom, ona će se početi baviti nama. Za bavljanje politikom potrebne su određene retoričke vještine, jer treba znati jasno iznijeti ideju, uvjeriti druge u njezinu korisnost i pomoći im da donesu ispravnu odluku. A meni danas pomaže Andreja Vodanović, savjetnica za odnose s europskim institucijama. Počinje lov na govor. Neobavezno krenuti, ali ne. Uvodni luft, to još nije. Tek sad si upalio snimanje. Jer ja sam mislio da mi sada već imamo neobaveznog lufta. Imamo neobavezno luft. Ok. Aha, da, to kao sređujemo se malo. Bok, Andreja, ja sam presretan što sam te uspio uloviti. I ja sam sretna isto tako što sam uspjela stići i doći. Dakle, Andreja je inače u Briselu, tako da je stvarno sreća da te imamo ovdje, da možemo iskoristiti ovo vrijeme, da od tebe naučimo retoričke vještine. Znam i ja, znaš i ti, gdje smo se upoznali s njima. Nisam mislio s time otvoriti ovaj razgovor, ali nekako mislim da mora se krenuti s govorničkom školom. Pa da, apsolutno, apsolutno. Je da je bilo davno, Je. ali s druge strane, s obzirom da ih svakodnevno, makar ja koristim u svom poslu, a vidim i ti sve više i više, Je. onda ta govornička škola stvarno mora biti nekakav početak. Ja sam bila u Vodicama prvi put. Vi ste tad, U svojim Vodicama? Da, mislim da si ti tad bio još učenik. Bilo je to stvarno jako davno, tipa 99. Kad jesam. sam prvi put čula za govorničku školu. A onda kad sam sama postala srednjoškolka, onda sam prvi put došla i ako se ne varam, bio je to Novi Vinodolski. Isto jako davno. Ja, dobro. Mislim tipa 2001. Znači, baš jako davno. A što ti je bilo najzanimljivije tamo? Pa, osim beskrajno zanimljivih ljudi, bilo mi je izuzetno zanimljivo uopće razumjeti koncept retorike kao takve. Znači da to nije samo javni nastup, ono što prvo ljudima padne na pamet kad kažeš govornička škola, pa kao neko će me naučiti da ja izgledam dobro na pozornici i zvučim u mogućnosti, nego da je to uistinu jedna znanost koja ide mnogo šire. Dakle, da je važno osim javnog nastupa i sadržajno biti koncizan, imati dobru argumentaciju i da te neko uči ono da sam oblikuješ lijepe figure. Tako da to mi je onako bilo nešto baš jako zanimljivo. Sad sam se sjetio, na 4. stupnju bio je i predmet govor u parlamentu. Da, bio je i govor u parlamentu na našem 4. stupnju i to je bilo zapravo jako zanimljivo. Je došlo tek na 4. stupnju. Dobro, jer treba proći argumentaciju, debatu i sve ostale sadržaje da bi se moglo primijeniti to u parlamentu. Ali to za jednog srednjoškolca izvrstan poligon za vježbanje. Apsolutno. Pa moja mama dan danas kaže da ja sve što sam u životu postigla, sam postigla upravo zahvaljujući govorničkoj školi. Da je to apsolutno bilo najbolje ulaganje ikad. Ajde sad ću odmah skočiti s te govorničke na sadašnji trenutak, kad si rekla sve što sam u životu postigla. Između je puno toga, proći ćemo kroz različite stvari. Gdje si sada, što radiš? Pa evo ja sam sada u Briselu, odnosno sad sam se vratila u Brisel, a vratit ćemo se i na to što to vraćanje znači. Uglavnom, trenutno radim za jednu talijansku kompaniju i tamo sam savjetnica za odnose s europskim institucijama. Što konkretno ja radim? Pomažem najčešće velikim multinacionalnim kompanijama da sudjeluju u procesu donošenja odluka na razini Europske unije. Netko zato kaže ukratko kao lobiranje. I ja jesam uistinu akreditirana pri Europskom parlamentu kao lobistica. Međutim, to je zapravo i puno šire. Naime, moj posao je pomoći svim tim kompanijama, onima koji jesu moji klijenti, da razumiju proces donošenja odluka, dakle tko i kada odlučuje o čemu i onda da im pomognemo da oni razumiju kakav će utjecaj ta odluka imati na njihovo poslovanje.
Kad oni to razumiju, Aha. onda je u sljedećem koraku, ako oni to žele, možemo im pomoći da oni svoje argumente i svoju poziciju, dakle da objasne donositeljima odluka koliko je važno to o čemu će oni odlučiti. Tako da vrlo je zanimljivo i vrlo je dinamično. Kako, kad neko kaže lobiranje, kao svi znamo što je to lobiranje, ali kako to u stvarnosti, možda na nekom konkretnom primjeru, funkcionira? Pa evo, recimo da mi sada želimo da ovaj podcast bude u cijeloj Europi. Sad postoji nekakva nova ideja kojom će se reći da podcasti smiju biti samo nacionalni. Ili da recimo u Hrvatskoj smije biti podcast samo na hrvatskom jeziku. A nama je baš jako stalo da bude na engleskom i o tome se, ajmo reći, dakle ovo sad fiktivno govorimo, odlučuje na razini Europske unije. Dobro. Onda bih ja pratila dakle mi ćemo čuti prvo nekakav rumors da će to doći. Kada Europska komisija izađe sa konkretnim prijedlogom u kojem će reći da se podcast smije u svakoj državi članici održavati samo na domaćem jeziku i mi to želimo mijenjati. I onda će ta direktiva, ako se najčešće radi o tom procesu donošenja odluka, dakle govorimo taj co-decision, ići taj prijedlog istovremeno i u Europski parlament i u Vijeće Europske unije. Što znači da u parlamentu sjede zastupnici koji su izabrani direktno, Hrvatska ih ima 12. U Vijeću Europske unije su zastupljene države, dakle ministarstva ovisno o kojoj se temi radi. Dobro. Konkretno ovdje bi to najvjerojatnije bilo Ministarstvo kulture i medija. Ali ajmo reći da je to Ministarstvo gospodarstva, da je to u nekakvom kontekstu konkurentnosti, onda bi to bilo Vijeće za konkurentnost. I sada moja specijalizacija je, s obzirom i na moj background, parlament. I onda bih ja vama pomogla i rekla, u parlamentu će ta direktiva doći u taj odbor. Mi očekujemo da će to doći sada. I sada će se odlučiti, prvo će odlučiti konferencija predsjednika u utorak u 4 sata, tko će izvještavati o tome. Onda će taj odbor odlučiti 27. veljače koji će zastupnik to biti i onda nakon toga će tu u tom procesu sudjelovati i drugi odbori i drugi zastupnici i tako dalje. Dakle, ja bih za vas pratila cijeli taj proces. I onda recimo rekla, u tom odboru postoji zastupnik iz Hrvatske ili postoji netko tko je možda bio prije televizijski medijski voditelj, imao svoj podcast, pa bi možda bilo dobro da vi već sada razgovarate s njim jer će to doći. Ok, ali što ćemo mu reći? Da, dobro. Onda mu objasnite cijeli kontekst Hrvatske, važnosti, utjecaja i tako dalje. I pomogla bih vam pripremiti i rekla bih vam, evo ja ću sad napraviti jedan kratki profil toga zastupnika da vidimo što je on, o kojim temama je do sada govorio, što mu je važno, na koji način o tome govori. I pomogla da se pripreme argumenti s kojima će se ići prema njemu. U konačnici, ako bi to klijent želio, ja mogu i dogovoriti sastanak. To uistinu na razini Europske unije ide puno drugačije nego ovdje. Tamo pošaljete mail, poštovani zastupniče, zastupniku iz bilo koje države. Mi bi se s vama sastali po pitanju toga i toga. I najčešće vam ljudi vrlo pristojno odgovore može tada ili nažalost ne može sada ili čujte mi nismo toliko jako u toj temi, možete li nam poslati svoje argumente, svoje nekakve pozicije pa ćemo vidjeti, analizirati i tako. Dobro, rekla si puno drugačije nego ovdje. Kako ide ovdje? Pa ovdje nažalost se odgovori dobivaju rijetko. Puno je razloga, ja bih rekla da je možda jedan od razloga i to što vrlo često se kritizira našu državnu upravu da je puno zaposlenika, da se ništa ne radi, ali onda se najčešće dođe i do onih koji rade puno i onda se možda neke stvari jednostavno moraju staviti u prioritete i ne stigne se odgovoriti na sve. Ali činjenica jest da postoji manjak svijesti o važnosti dijaloga s građanima i s poslovnom zajednicom. Ne mislim ja da bi svaki ministar se trebao naći sa svakim CEO-om različitih firmi u Hrvatskoj,
ali nažalost imam osjećaj da i u medijskom prostoru se, ne znam iz kojeg razloga, to shvaća kao jako loše. Kao kaže se, taj ministar se samo nalazio sa filmom, ali to mu je posao. Da. Dakle, Da. mislim da je možda ta razina svijesti malo, kako bi rekla, zanemarena trenutno u hrvatskom diskursu. Vratit ćemo se još na Hrvatsku i usporedbu između Hrvatske, komunikacije, dijaloga Hrvatske i Europske unije. Ovdje me samo još zanima, spomenula si argumente, priprema argumenata. Dakle, rad je uglavnom, što se retoričkih faza pripreme i pripreme govora ili bilo kakvog nastupa tiče, priprema, raspoređivanje, eventualno i sastavljanje nekakvog argumentacijskog procesa. Sama, dakle, ne ideš na taj sastanak. Pa mogu sudjelovati na njemu, ali najčešće ja na njemu ne govorim. Aha. Ne, zato što ipak ne mogu poznavati dovoljno dobro materiju i sadržaj i cijeli utjecaj. To dođe do vrlo, kako bih rekla, tehničke razine i detalja utjecaja, odnosno detalja koji mogu imati snažan utjecaj na konačni ishod, gdje uistinu moje znanje je jednostavno limitirano, niti vi možete preuzeti na sebe takvu odgovornost da mi govorimo tu stvarno o utjecaju na poslovanje u milijardama i milionima i eura i dolara i svega. Tako da moje je da pomognem klijentu razumjeti i doći do one srži. Dakle, ono što je jako bitno na svim tim sastancima, treba biti jako konkretan. Dakle, to što će se govoriti, znate, ova direktiva će nama utjecati jako na posao i tako dalje, onda će oni vas pitati, ali što konkretno treba u njoj izmijeniti. Pa znate, ako biste vi mogli da to... Ne, vi njima morate doći sa vrlo jednostavnom rečenicom koja kaže u ovoj rečenici izmijenite to i to da bi naš konačni rezultat bio takav. I to je ono gdje je zapravo naša uloga pomoći klijentima. Sličnu stvar si radila i prije tog povratka u Brisel i u Hrvatskoj. Jesam. Dakle, ja sam bila u Briselu prvo od 2012. do 2018. Tad sam radila u Europskom parlamentu. Jedno kratko vrijeme i u jednoj agenciji gore koja se bavila tim odnosima s institucijama i onda sam odlučila vratiti se u Hrvatsku i ovdje sam točno 3 godine radila u i službeno najboljoj agenciji i to nekoliko godina za redom, 404. I tamo sam, međutim, više radila na odnosima s javnošću. Bilo je i odnosa s institucijama, ali kažem, jednostavno kontekst je malo drugačiji ovdje u Hrvatskoj nego u Briselu, tako da samim time je bio onda i svakodnevni rad prilagođen tome. A kako onda ide ta komunikacija, sad usporedba u Europi i u Hrvatskoj? Pa zapravo u državama, ajmo to tako nazvati, nije Hrvatska tu iznimka. Mediji su ključni alat lobiranja. Dobro. Odnosno, mediji su ključni alat koji kompanije, udruženja, znači ne govorimo ovdje samo o privatnom sektoru, mi ovdje govorimo i o različitim udrugama koje mogu biti klijenti, koriste da bi zagovarali nekakvu svoju poziciju i samim time vršili pritisak na donositelje odluka. To su ponekad vlade, ali nekad su to i županije i gradovi i tako različite institucije. Ono što je razlika naspram država i evropske razine je utoliko što gore nema jake medijske scene. Znači, postoji svega nekoliko medija. Ti mediji koji postoje izvještavaju najčešće upravo o politici institucija, o institucijama samima. I jako malo tu ima prostora za korištenje njih kao alata pritiska na donositelje odluka. Tako da to je ona ključna razlika što zapravo ovdje se komunicira najčešće putem medija, a gore se komunicira direktno. I iz tog razloga su upravo i retoričke vještine gore možda čak bih rekla i nužnije i nekako važnije u toj neposrednoj komunikaciji, jer ono što ne znam, sam spomenula već ranije, vrijeme je ograničeno. Dakle, svaki taj sastanak vi imate otprilike 10-15 minuta. Ako pola sata traje, to je već jako, jako dugo. Aha, tako, u startu su tako kratko organizirani sastanci. Da. Znači, pola sata je nekakav vrhunac vrhunca u koji se još uvrsti i ono sve kašnjenje. Tako da nema dugih i beskrajnih sastanaka.
kod nas je, bilo bi nekulturno organizirati sastanak koji traje samo 15 minuta. Mislim, nažalost. Da. Ne, to je posebno sada ovo sa online sastancima i tako. Tu se mora ići jako direktno i argumenti moraju biti vrlo jasni i vrlo snažni. I istovremeno morate biti spremni na sve protuargumente koji će se pojaviti i njihovo pobijanje. A što sad, ne znam, ali možda i imaš ideju što bi se moglo raditi da se ta situacija u Hrvatskoj poboljša? Baš to, da se nauči ljude i razmišljati i konkretno razgovarati i brže donositi odluke. Pa ja... Mislim, ako krenemo možda od Sabora, možda bi bilo dobro da se promijeni Poslovnik i da se skrati vrijeme govorenja. Ne u smislu da bi to ograničilo zastupnike. Dapače suprotno, mislim da bi im to dalo priliku da budu konkretniji. A to zaključujem na osnovu primjera koje imamo u Europskom parlamentu. Jer u Europskom parlamentu zastupnici jako puno rade u odborima. U tim odborima sudjeluju i kroz svoje javne nastupe i kroz amandmane. Svi dokumenti na kojima oni rade dostupni su u stvarnom, baš u real time online i može se jako jasno vidjeti pozicija pojedinog zastupnika. Dakle, bilo koji mi, recimo da uzmemo sada ovo pitanje najsvježije plastike. Zabrane, zbog toga i mi imamo sada papirnate čaše na kraju krajeva. I sad da uzmemo tu direktivu od trenutka kad je ona donesena konačno i recimo prenesena u hrvatski zakon, mi možemo nju odrolati skroz do početka i vidjeti koji su zastupnici sudjelovali, što su o tome govorili, koje države, koji su im bili ključni argumenti. Tako da mislim da i ta transparentnost s jedne strane i ova, kako bih rekla, vremenska usmjerenost da pridonose nekakvom konkretnijem rezultatu. Tako da to ide ruku pod ruku, a mislim da bi obje strane te iste kovanice i u Hrvatskoj mogle pridonijeti. Primjećuješ li onda i razliku ili prilagodbu kod naših zastupnika koji su iz Sabora prešli kao zastupnici u Europski parlament? Apsolutno. Samim time što su vremenski usmjereni, sviđa mi se taj izraz, da su onda krenuli brusiti misli, oštriti svoje argumente. Apsolutno. Pa to je zapravo bio jedan od najvećih izazova kad smo mi počeli raditi u Europskom parlamentu. Dakle, ja sam uistinu od 1.7.2013. kad je Hrvatska službeno ušla u Europsku uniju, postala asistentica u Europskom parlamentu i bila u Strasbourgu zajedno s našim zastupnicima tada i na onom dizanju zastave, ali isto tako i prisustvovala prvom govoru na hrvatskom jeziku u Europskom parlamentu kojeg je taj dan održao gospodin Andrej Plenković, u to vrijeme zastupnik, danas predsjednik vlade. I ono što mogu reći je dakle da je svima nama tih prvih mjeseci, pored raznih izazova, bio i taj izazov komunikacije, ajmo reći u širem nekakvom smislu, pa onda i zastupnicima vjerujem i u ovom smislu. Dakle, prvo, prije svega, vi morate isplanirati jako unaprijed o kojim temama želite govoriti. Onda naravno kako je u parlamentu sve stvar kompromisa i onda ide pitanje političkih grupa koja dobije koliko vremena za govoriti na koju temu. Unutar političkih grupa uvijek se vodi računa da bude odnos između velikih i malih država, odnosno velikih i malih delegacija, da svi imaju jednako prostora i onda naravno, mislim, u konačnici to vrijeme kojeg zastupnici dobiju mora biti iskorišteno na najbolji mogući način. Naravno, postoje različite forme ako su izvjestitelji, ako imaju slobodan govor, ono što se zove one minute speech, ili ako objašnjavaju zašto su o pojedinoj temi glasovali na jedan ili drugi način. Tu mogu reći da su naši zastupnici nakon prve godine, dakle od 2013. i 2014. mislim, a i poslije, i kad kažem naši, onda mislim svi hrvatski zastupnici, bili najaktivniji u Europskom parlamentu. I to je uistinu bilo fantastično, o tome se malo znalo, ali oni su stvarno bili aktivni na svi moguće načine. Ta aktivnost je naravno bila malo i začuđujuća mnogima u Europskom parlamentu, pa su se onda neka pravila zbog toga i promijenila. Naime, kao na primjer, zastupnici su prije mogli govoriti i obrazlagati usmeno svoje stavove i svoje glasove. Dobre.
Neograničeno. Dakle, ako se glasovalo o, ne znam, 30 različitih tema, oni su se mogli prijaviti na koliko god su htjeli, odnosno bilo je pitanje koliko će vremena dobiti, ali nije bilo ograničenja. I sve ono što ne bi dobili za usmeno obrazloženje, mogli su dati pismeno. Da samo da kažem, i pismeno je ograničeno do 200 riječi. I onda je nakon nekog vremena promijenjen poslovnik i tada u to vrijeme je bilo kao 5 maksimalno da se moglo dati. Tako da vrlo je to zanimljivo, ali želim reći da su naši zastupnici uistinu koristili sve alate koji su im bili dostupni da budu angažirani, ali da je bilo izazovno na početku je, međutim da se vidi i dalje velika razlika između njih i zastupnika ovdje, uistinu se vidi. Odlično. Sad, slušajući te meni misli i pitanja idu na jednu stranu, na drugu stranu, sad mi je ovo jako zanimljivo, baš ta usporedba govornika u tim nekim zadanim okvirima između različitih zemalja članica Europske unije. I rekla si da su bili pomalo ostali iznenađeni nastupima nas. I sad to me dovodi i do teme tvoga rada, magisterija, koji se doticao brendiranja Hrvatske. Da. I kako doživljavaju na temelju tih govornika, ali općenito u Europskoj Hrvatsku? Pa Hrvatska je uistinu kad smo mi ušli 2013. Bila doživljena kao velika zvijezda. Zato što, i to je otprilike godinu dana nakon što sam ja radila taj svoj rad. Ja sam dakle 2012. godine radila istraživanje o imidžu Hrvatske i dakle imala sam nekakvih 200-tinjak ispitanika i željela sam ispitati kako nas vide drugi, kako mi vidimo sebe. I tu se zapravo pokazalo da postoji jedan velika razlika između toga kako mi vidimo sebe, kako nas vide drugi. Drugi su nas u to vrijeme vidjeli najčešće kao buduću članicu Europske unije, dakle kao dio nekakvog europskog kruga, ako govorimo samo o ovom kulturnom dijelu. A s druge strane mi smo sebe stavljali, centrirali nekako na Balkan. Sad već iz toga kreće nekakav problem. Samim time 2013. kad smo ušli, uistinu i mislim s jedne strane i zbog kvalitete zastupnika naših koji su bili prvi zastupnici koji su otišli tada u Europski parlament, da smo uistinu bili doživljeni na jako, jako dobar način. Mislim da to i dalje jest takav slučaj jer hrvatski zastupnici i dalje dobivaju jako važne političke teme i političke funkcije u Europskom parlamentu o kojima se raspravlja. Pa evo, ako uzmemo samo zadnji primjer, od prošloga tjedna zastupnica Borzan postala je potpredsjednica kluba zastupnika socijalista na europskoj razini, a ako se ne varam, na zadnjoj plenarnoj sjednici, na predzadnjoj plenarnoj sjednici je donesen proračun novi Europske unije, dakle na kojem je kao izvjestitelj u ime cijelog parlamenta bio zastupnik Ressler. To su uistinu važne funkcije o kojima se možda i ne zna dovoljno ovdje, ali želim reći imaju oni i dalje jako, jako važnu ulogu. Tako da mislim da je imidž jako dobar, međutim ono što svakako nedostaje je nekakva usmjerenost u nekom širem kontekstu. U smislu povezivanja države i privatnog sektora. Dakle, koji proizvod je to kad kažemo Hrvatska? Mislim, kad kažemo Njemačka, onda je to Das Auto. Da. Tako da mislim da tu ima potencijala da Hrvatska jedan dan bude nevera. Da. Ali s druge, ako ćemo baš i govoriti o automobilskoj industriji, ali mislim da tu ima još malo prostora da se mi brendiramo. I ako me pitaš što je osnovni problem, moje nekako razmišljanje je zato što bismo mi otišli jako široko i objašnjavali da je naš i Penkala i Tesla i Gundulić i Pas Dalmatinac i mi imamo i čipku i prekrasnu gastronomiju i fantastična vina. A mislim da bi bilo dobro da se usmjerimo na ono što ljudi kod nas prvo prepoznaju, pa onda dalje da to širimo. Dakle, to je nogomet i to je neupitno nogomet. To je Dubrovnik i to su Plitvička jezera. Tako da, ajmo krenuti s to troje već dosta, pa onda ajmo... Ovo je zanimljivo, sad na ovoj globalnoj razini opet smo došli do tog sužavanja.
Da. kao i u govoru i kao i u Tako argumentaciji. je. Ne možemo sve, ne možemo Tako. sat vremena o svemu. Ajmo se fokusirati i izdvojiti nešto. Da. Zanimaju me još ti počeci naših zastupnika u Europskom parlamentu. Bila si tamo kao asistentica. Što si ti tamo naučila? Što si ti tamo radila? Kako si provodila dane u smislu pripreme, asistiranja, razvijanja svojih retoričkih vještina? Da, pa bilo je prekrasno. Znači, to je uistinu bilo nekakvo vrijeme u kojem smo mi toliko puno naučili, prvenstveno iz razloga što kad smo mi postali asistenti, mi nismo imali nikakav seminar, nikakvu edukaciju. Sjećam se, samo jedan dan nam je jedan kolega iz Rumunjske pomogao da mi uopće razumijemo cijeli sustav, mislim, to je ogroman sustav interne komunikacije, eksterne, zakonodavnog okvira, procesa donošenja odluka, ali puno administracije s druge strane. Tako da bilo je to jako, jako izazovno. Posebno zato što je ta prva godina ujedno bila odmah i izborna godina. Hrvatska ušla 2013. a 2014. su već bili novi izbori za Europski parlament. Uz pritisak koji je bio naravno od strane i medija i svega, da se uopće razumije što ti zastupnici naši tamo rade. Tako da bilo je jako intenzivno, ali s druge strane jako, jako, jako zanimljivo. Naučili smo jako puno o tom samom procesu donošenja odluka, a ono što smo isto tako naučili je da se niti jedna odluka u Europskom parlamentu ne može donijeti isključivom voljom jedne stranke. Tako da taj kompromis i konsenzus su neke stvari koje su jako važne i uvažavanje drugih. Dakle, drugih i drugačijih i pokušavanje pronalaska nekakve zajedničke pozicije s koje će se nastupiti i donijeti najbolja odluka koja će zadovoljiti najveći dio zastupnika. Naravno da smo se mi tu susreli sa brojnim drugim izazovima i to je generalno bilo jako jedno izazovno vrijeme. Prvenstveno recimo i za samu Europsku uniju u kontekstu Brexita. Dakle, mi smo bili unutra kad su krenule priče o Brexitu. Dapače, u to vrijeme je bilo jako izgledno da bi možda i Grčka izašla iz eurozone. Tako da sve su to bile nekakve krize koje su i početak migrantske krize koje su označile to neko vrijeme. Gledajući komunikaciju vezanu uz Brexit, kako bi procijenila što je pošlo po krivu, što se dogodilo, što se moglo bolje napraviti? Pa mislim da je upravo komunikacija bila ključna. Generalno ono što je najveći izazov i koji još uvijek nije riješen, to je, ja to zovem, prevođenje cijelog europskog konteksta i tog procesa donošenja odluka u svakodnevni život građana. To je jedan ogroman izazov s kojim se susreće Europska unija na razini institucija, s kojim se susreću europski zastupnici. Upravo ovo da se iskomunicira, da neko razumije u Hrvatskoj zašto je to važno. Sve što je recimo zastupnik Ressler postigao u tom proračunu. Tako da to prevođenje i stavljanje u vrijednosni okvir građana je jedan ogroman izazov koji se pokazao ključan upravo i na Brexitu. Kada se tu još malo doda manipulacije i brojevima i vađenjima stvarima iz konteksta, onda stvari odu uistinu po krivu i mislim da su toga građani Ujedinjenog Kraljevstva sada zapravo svjesni. Mislim, zastupnik Nigel Farage je bio, imao ured vrlo blizu naših zastupnika i viđali smo ga vrlo često po parlamentu. Dapače, bio je na početku jako grub prema Hrvatskoj i imao je taj nekakav onako kao stav da smo mi tu neki nebitni. Ali bio je jako ugodan na hodniku kad bismo ga sreli. Međutim, vidjeli ste koliko, mislim da je Brexit pravi primjer koliko retorika može biti iskorištena u krivom smjeru i na krivi način. Ali ono što se reklo, mislim, i samo dobar čovjek može biti dobar retoričar. Tako je, da. A reklo bi se da Britanci kao glasači će prepoznati manipulaciju, da su, reklo bi se, retorički obrazovani. A ne znam, nije velik postotak bio ljudi koji su izašli na taj referendum. Ne znam koji je postotak bio mladih. Je li
Mladih je bilo jako malo i to je onaj problem koji je dakle pokazao da su stari odlučili za mlade. A, I zapravo to je onaj cijeli element koji je uvijek problematičan. Da više ljudi starije dobi, da se niko sad ne uvrijedi, a mislim, budimo iskreni, i mi pripadamo sada je. već tu i nismo više toliko mladi, češće izlazi na izbore nego mladi. I to je onaj trenutak, Obama je jednom u svom govoru jako dobro rekao, ako ne dopuštate starijima da vam biraju što ćete obući, koju ćete glazbu slušati, gdje ćete izlaziti, nemojte im onda dopuštati ni da glasuju vaše ime. Tako da mislim da je to baš jedna onako jako dobra slika. Odlično. Sve sad me to odmah nadovezuje na pitanje i daje odgovor zašto bi se mladi trebali baviti politikom. Da. Mislim, postoji, to je valjda zbog političke scene u Hrvatskoj, koja nije baš vedra ili neka optimistična, pa se kod mladih stvara negativna slika, odbojnost prema politici. Bio je, sad se sjetio kad je Vojko V bio gost kod Stankovića, onda ga je on pitao jeste razmišljali kada da idete u politiku? Pa on rekao, ma kakva politika? Pa to čim mladom čovjeku spomenete politiku, a on se za to zainteresira, to mi je nešto čudno. Ono, mlad si, odi kupat se, igrat balun, ovo ono, kakva politika? I sad, vjerujem da nije on sad jedini, sad se sjetio te priče koji na taj način razmišlja, ali evo sad se zapravo dala dobru sliku zašto bi mladi se ipak trebali baviti politikom. Ne nužno, možda aktivno, sada ja ću biti političar, ali razmišljati barem o politici, sudjelovati na referendumima. Pa ja mislim da je to ključno. Dakle, nije nužno i ne mislim da svi mladi trebaju biti članovi političkih stranaka ili na taj način aktivno toliko duboko. Bilo bi jako dobro da ih je što više, jer ja i dalje smatram da mladi ljudi potpuno na drugačiji način pristupaju rješavanju problema. Skloniji su uzeti u obzir nekakve nekonvencionalne načine rješavanja ako želiš i sukoba, što nažalost kod starije generacije ne viđamo često. I iz tog razloga mislim da je zapravo ključno da mladi sudjeluju u društvenim promjenama, dakle u društvu kao takvome. Hoće li to biti kroz nevladine organizacije, hoće li to biti kroz različita udruženja, hoće li to biti kroz biznis, ako ćemo samo i o tome govoriti, a to je ono gdje sam ja sada nakon politike pronašla nekakvo svoje mjesto, to je jako važno. Zato što, evo, ja uvijek kažem i to govorim i svojim prijateljima, upravo ta slika. Ako ne dopuštate da vam drugi kažu što morate obući, slušati, nemojte onda ni da vam odlučuju za vas kako ćete živjeti u svojoj državi. Tako da, to je ključno. Meni je jasno da postoji ta jedna averzija i sama sam dugo godina bila u politici, aktivno se time bavila. I vidjela sam jako puno mladih ljudi koji su možda neskloni kritičkom razmišljanju. Dakle, nije poanta da mladi ljudi sudjeluju u politici kako bi bespogovorno slušali odrasle ili starije, da ne kažemo to odrasli mladi, nego je upravo ključ u tom kritičkom razmišljanju. I to je ono gdje nam i retorika pomaže da razumijemo da stvari ne trebaju biti samo servirane, nego da ih treba preispitati. I da razumijemo i drugu stranu. Svidjelo mi se ovo što si spomenula, da ste osvijestili u Europskom parlamentu kompromis i zajednička korist. Što, evo opet, možda mladima u Hrvatskoj nije toliko jasno ili blisko. Onda opet mi se sviđa ovaj termin prevođenja. Da. Kako prevesti i mladima neke političke slike, stvari, pojasniti. Pa i konkretna rješenja, da oni razumiju što se to događa. Kakvog će to konkretno utjecaja imati na njihov svakodnevni život. Meni je jasno da je to jako veliki izazov. To je na kraju krajeva bio veliki izazov i nama kad smo radili tamo i dan danas se susreću s tim ne samo hrvatski zastupnici, svi zastupnici, ali jednako tako i sve institucije. Kod nas se događa jedan drugi delay, dakle da još uvijek ne postoji svjesnost, pa čak ni u poslovnoj zajednici,
o važnosti sudjelovanja u procesu donošenja odluka na razini Europske unije. Hrvatskih kompanija. Dakle, hrvatski, posebno ne samo onih multinacionalnih koji imaju proizvodnju ili zapošljavaju određen broj radnika ovdje u Hrvatskoj, nego i nekakvih hrvatskih kompanija koje su dovoljno velike i imaju značajan, kako bi rekla, gospodarski utjecaj u našem društvu. U tom smislu vidim nekakvo nerazumijevanje da je važno sudjelovati sada u onome što se donosi, jer to dok se donese proći će godina dana, ajmo reći 1,5 dana, i onda će to kroz otprilike 3 godine doći u hrvatski zakon. S obzirom da mi jesmo u Europskoj uniji, najveći dio hrvatskih zakona je zapravo inkorporacija svega onog što je doneseno na razini EU u Hrvatsku. I to je to. Malo toga se može promijeniti. Ja sam vidjela, radeći ovdje, uistinu neke primjere, evo ako se vratimo na tu plastiku, mi smo o njoj raspravljali u Europskom parlamentu 2018. Donesena je 2019. Ona je sada taj zakon, dakle ta direktiva je prenesena u hrvatski zakon o gospodarenju otpadom. Između ostaloga, istupio je zakon na snagu u srpnju ove godine. Kad je vlada najavila u svom programu prošle godine da za ovu godinu ide ta izmjena, tada su kompanije željele reagirati. Međutim, tad je već bilo kasno. To je dakle 2018. bilo vrijeme za sudjelovati u tom procesu donošenja odluka. E pa tako se sad događa, mislim trenutno su velike teme pitanje regulacije digitalnog svijeta, interneta. Uz to ide jedan veliki paket različitih direktiva o energetici i o okolišu koji će imati značajan utjecaj i na naše društvo. Tu je pitanje umjetne inteligencije koja će zasigurno imati utjecaj, evo ako želimo, i na Rimca i na mnoge naše kompanije koje posluju ovdje. Tako da, evo, to je nešto što gdje vidim da možda se ne sudjeluje dovoljno. Ali opet ja nekako vjerujem u tu nekakvu mladu generaciju koja dolazi i menadžera i novinara, pa u konačnici i političara, da će se taj onda cijeli kontekst promijeniti. Nadam se, da. Sada iz ovog dijela tvojeg opisa posla koji smo prošli, na par mjesta smo se dotaknuli da si druge pripremala za govorenje. Bili to sastanci ili govori u parlamentu. Jesi li sama sastavljala govore? Jesam. Sastavljala sam sama govore i tu je naravno uvijek najveći za izazov... druge? Za druge, da. Sad govorimo samo o tom dijelu. Pa tu je zapravo uvijek najveći izazov, mislim, ja to radim i danas za različite vrste govora. Ne govorimo samo niti o parlamentu, govorimo tu i o zdravicama za svadbe. Govorimo i o onim tužnim dijelovima, dakle, govora za sprovode i takve stvari. Tako da pomagala sam i pomažem prijateljima i dan danas. Ali ono što sam htjela reći, uvijek je najveći izazov, makar meni, bio taj govoreni tekst i pisani. I recimo kad smo mi radili u Europskom parlamentu, upravo zbog nedostatka vremena i tih različitih formi u kojima je, trebalo je voditi računa da kad se nešto govori, ne može biti do kraja napisano, nego mora biti sastavljeno naspram onoga kada se daje samo obrazloženje u pisanom obliku. Zato recimo jedno priopćenje za medije nije jednako kao i nekakav nastup zastupnice na otvaranju nekakve konferencije. Ja sam imala sreću i to je recimo možda mene i usmjerilo nekako u ovom poslu koji danas radim, da je moja zastupnica sadržajno bila fantastična i potpuno je vladala svojom temom. Imala je jako izražen osobni brend, dakle osobe koja je bila stručnjak za europske fondove. Potpuno je u tom sadržajnom dijelu bila sigurna i nije nikada bježala od pitanja ni novinara, ni publike. Dapače, željela je biti dostupna svima za različite odgovore, tako da mi je to uvelike pomoglo. Onda sam ja tu samo, ajmo reći, pomagala prilagoditi nekakve forme onome što je bilo zadano. A sadržaj je uvijek bio njezin. I onda sam shvatila da zapravo i to znanje i vještina
formata, dakle, može vrijediti, odnosno vrijedi. Da, to je zapravo, sviđa mi se strašno taj izraz prevođenja, u ovom slučaju prevođenja Da. pisanog formata u govorni izraz. Spomenula si i medijske nastupe. Da. Oni su Pretpostavljam- bili izazovni. Oni su bili izazov, pa iz razloga što, mislim, prvenstveno je bio izazov s obzirom da se radi o europskim temama. Dakle, to prevođenje, to. Ajmo mi sada objasniti, dajte konkretno što to sada ljudima znači. Na koji način i kakve to, što su ti europski fondovi. Mislim, još tada u to vrijeme ministar je bio Branko Grčić koji je nažalost imao drugačije, odnosno puno manje znanje, ako ne i nerazumijevanje nekih tema. I onda ljudi jednostavno su imali u jednom trenu, to je bila jako dobra slika koju je zastupnica Maletić koristila, da su europski fondovi kao jeti, svi o njima pričaju, a niko ih nije vidio. I tad je to korištenje bilo nikakvo. Znači, govorilo se tamo, ljudi su imali osjećaj da je možda negdje u Briselu postoji neka škrinja s blagom, sad to blago niko ne želi donijeti. Pa su neki shvatili da mi, s obzirom da se kao ured bavimo jako puno europskim fondovima, možda je ta škrinja negdje blizu nas, pa bi možda mi trebali pomoći prenijeti u Hrvatsku. Tako da s te strane je bilo jako izazovno, ali i s druge strane što medijima razumjeti taj proces. Dakle, kad vi njima kažete da je nešto doneseno u Europskom parlamentu, to i dalje, to je samo prva faza. Tek u sljedećoj fazi kada parlament i vijeće pregovaraju o svojim pozicijama i kad se dogovore, onda se može govoriti o tome da nešto je uistinu doneseno. Tako da je izazov bio i taj proces prenijeti i pojednostaviti i birati riječi koje će biti razumljive, koje jednostavno proces prilagoditi publici. Da, ali je li onda u tom procesu uključen i taj nekakav osobni branding, kako si spomenula, kreiranje imidža političara prema javnosti? Apsolutno da. I tu je, recimo, pitanje tog kreiranja imidža kod nas. Konkretno, zastupnica je svoj imidž kreirala prvenstveno na svom znanju i velikome iskustvu i uz to otvorenosti. Dakle, nije bilo jedino na što se na nas baš jako znala ljutiti, to je bilo pitanje kada se nekome ne bi odgovorilo na pitanje koje je čovjek postavio. Bilo je tu raznih pitanja. Nije tu bilo samo o fondovima. Ljudi se svakodnevno susreću sa puno različitih problema i onda su se zapravo obraćali nama. I evo, ja kažem, to je isto jedna od stvari koju sam s njom naučila, a to je da je to core posla zastupnika. Dakle, da pomaže svojim građanima i da pomaže svojim udruženjima, da pomaže školama, da pomaže isto tako na kraju krajeva biznisu i da im da kreira jedno okruženje i jedan okvir u kojem se može i lakše i bolje živjeti. Sa svim svojim znanjem i iskustvom i sama si imala priliku više puta držati govore pred velikim brojem ljudi. Bila si glavna tajnica mladeži Europskih pučana. Da. Ne znam, je li to situacija gdje si govorila pred najviše ljudi ili je bilo još nekih velikih skupova? Pa bilo je skupova u Hrvatskoj. Dobro. Na kojima sam govorila jako velikih. Ali zapravo u ulozi glavne tajnice mladeže Europske pučke stranke sam stvarno govorila i možda su to bili čak i veći izazovi, iako je svaki javni nastup jako veliki izazov i ja i dalje imam i tremu prije toga i trebam se jako dobro pripremiti. Ali izazov je k tome veći zato što se ne govori na materinskom jeziku. Tako da, mislim, i taj engleski je bio jedna još dodatna stepenica koju je trebalo prijeći i steći nekakvo samopouzdanje da govorite na stranom jeziku. Jedan od tih govora kojih se sjećaš pred tim velikim auditorijem, kako je tekao tvoj proces pripreme sadržajno i izvedbeno? Pa, moj najdraži govor, dakle, mogu se ja sjetiti govora koji su bili prvi
Recimo, sjećam se svog prvog govora na Sjećam se. kongresu. Da, sjećam se prvog govora. Na kongresu mladeži Junge Union, to je mladež Angele Merkel. I tad sam govorila prvi put pred tako velikim auditorijem od nekakvih 1000 ljudi u Njemačkoj. Moj govor, bila sam na redu nekad oko ponoći. Netom nakon što je Angela Merkel govorila na toj istoj pozornici. I trebala sam prvi put govoriti na engleskom. To je bilo strašno. Dakle, ja sam znala da će se to dogoditi i ja sam danima prije pripremala taj govor i uvježbavala i tako dalje. I naravno da su se dogodile neke pogreške. Naravno da, mislim, ja sam u to vrijeme potpuno razmišljala na hrvatskom i prevodila na engleski. I onda i to čitanje, taj govor je bio puno više sadržajno na papiru nego što bi bio danas. Tako da ta izvedba nije bila toliko briljantna, ali je bila jedno veliko iskustvo. Moj najdraži govor koji je bio tako na pred velikim auditorijem bio je upravo taj kada sam izabrana za glavnu tajnicu Mladeži Europske pučke stranke. To je bilo u Portu 2015. godine. Je li to onda bio neki govor zahvale? Ne, to je bio govor. Dakle, mi smo svi držali prije izbora. Mi smo svi bili birani i prije izbora je svaki od kandidata morao održati govor i u njemu iznijeti nekakve svoje političke prioritete i svoja stajališta. Tako da je meni to, ja sam se dugo spremala za taj govor. Nisam pitao trajanje i jednog i drugog. Ovaj prvi je bio, on je bio više pozdravni govor, znači on je bio nekakve 3 minute, a ovaj je bio nekakvih 7 minuta. Ako se ne varam, mislim da je bilo 7, možda malo iznad toga, ali je bio uistinu, dakle, ono što je jako važno za reći. Moji kolege iz Europske unije, iz Europe pa i iz svijeta, dakle svi mi koji smo se viđali i koji smo bili tako nekakvi mladi politički lideri, vani se jako puno radi na retoričkoj edukaciji. I to se ne radi dakle samo na glasu i na javnom nastupu, nego se radi i na argumentaciji. I oni su u debatama političkima fantastični. Posebno recimo ako uzmemo nordijske zemlje. Prije svega govore fantastičan engleski. To im daje ogromno samopouzdanje. Kad se tome pridoda i svo retoričko obrazovanje, nije jednostavno s njima sudjelovati u raspravama. Ali s druge strane postoje znatne političke razlike između nas i njih. I kad kažem nas, onda mislim na cijeli ovaj dio Europe koji nije sjeverna Europa. I onda su to sve bile nekakve forme kroz koje smo se mi jako, jako puno učili. Kroz sve te godine ja sam dakle bila u međunarodnoj politici nekakvih više od 10 godina aktivno. Rekla bih da sam i danas na ovaj, ajmo reći, pasivan način. Međutim, to je bilo baš jedno fantastično iskustvo koje je nama davalo prostor da izbrusimo svoje retoričke vještine, da ih postanemo svjesni i da se ugledamo na sve njih koji su uistinu ulagali jako puno. Tako da taj moj govor koji je bio u Portugalu je isto bio tako na pozornici na kojoj su nastupili jako talentirani, s jedne strane mladi političari, a s druge strane i retoričari. Tako da bila je velika trema jer je trebalo i sadržajno dati nešto dobro. Izvedba je na kraju bila jako dobra i mislim da je i sadržajno taj govor onako, meni je najdraži i emotivno i svakako nekako. Kad kažeš bila je velika trema, kako se kod tebe trema manifestira? Meni se jako tresu ruke i vrlo često mi se i trese glas. Tako da imam puno ovih nekakvih pauza, ali dobro, to je nekako. Ali volim uvijek to pitati jer onda prvi korak čovjek kad osvijesti te stvari, onda ih krene korigirati. Zato mi je drago da si sama rekla da si bila zadovoljna tim govorom, što znači da si tu tremu, ako je i bila, uspjela pobijediti, pa da, mislim da je ključno nekako uspostaviti na početku dobar odnos sa publikom. I onda kad se to osjeti, onda nekako sve zajedno ide dalje. Meni su se ruke strašno tresle, taj govor sam održala sa iPada, nisam uopće imala papire u rukama. I uvijek kad su tako jako intenzivne i emotivno, onako, kako bi rekla, zahtjevne situacije, volim imati govornicu ispred sebe.
I onda je ipak malo lakše kad se ruke oslone na govornicu, nego li potpuno, dakle, kad su papiri samo u rukama, onda je to malo kartice, da ne kažem papiri, kartice. Dobro, da ne bude papir iz bilježnice slučajno, A4, nego onaj A6 je uputno ili neki tablet. Kako, rekla si da si ga uvježbavala, pripremala, imaš li neke trikove što ti pomaže pri uvježbavanju govora? Govoriš li ga nekome, izgovaraš ga naglas? Pa ja sam prije svega taj govor izgovarala sa svojom prijateljicom koja je izvorni govornik engleskog jezika. Dakle, meni je to uvijek i dan danas imam kompleks engleskog jezika koji mislim da je nekako društveno nametnut ovdje u Hrvatskoj. Jučer sam recimo bila sa prijateljem koji je Talijan, u posjetu je Zagrebu i koji je bio potpuno oduševljen kako u Hrvatskoj svi govore engleski. Majstori, taksisti, konobari, fantastično. S druge strane, mi smo svi uvjereni da ga govorimo jako loše. Ne pomaže ponekad ni obrazovni sustav. Moje profesorice su meni govorile da sam ja potpuno netalentirana za jezik i da bi bilo najbolje da ih ne govorim. Tako da onda isto tako kada krenu ove priče u medijima, pa ovaj ne govori engleski, onaj ne govori engleski, onda se više niko ne usudi uopće govoriti engleski. Danas mislim da je moj engleski fantastičan. Nisam izvorni govornik, vrlo jasno se čuje da dolazim iz istočne Europe, radim greške nekakve u gramatici, ali s druge strane razumijemo se, dobro je i dalje ga učim. Dakle, ne mislim da je on savršen i nikad bolji. Dakle, treba biti svjestan mana, ali istovremeno ne smije to utjecati na nekakav konačni rezultat. Tako sam ja prvo riješila engleski, a onda sam s druge strane radila vježbe za jezik i govor, koje mislim da su ključne zato da taj glas zvuči dobro, ali jako, jako puno pomažu i kod same treme. Volim govor izvježbati sama. Super. I vježbati ga pred ogledalom, vježbati ga u što nekakvom prirodnijem okruženju, odnosno okruženju sličnijem onome koji će biti u trenutku izvođenja. Dakle, to podrazumijeva i govornicu, ako je moguće nekako improvizirati. To isto tako podrazumijeva i vježbanje gesta, pogleda koji će biti usmjeren kada i gdje i samih naglasaka u govoru, pauza koje mislim da su jako, jako, jako važne. Naglasaka u smislu naglašavanja ključnih riječi. Tako je, naglašavanje ključnih riječi. Pauze. Pauze koje su jako važne i tog ritma. Ono što je meni jako bitno i zašto ja uvijek sve govore uvježbavam prije, a to je vrijeme. Da mi se ne dogodi da sam izvan vremena jer onda nema smisla. Možete biti zaustavljeni i onda sve te prekrasne figure i fantastični argumenti i genijalne geste i mimika jednostavno se neće dogoditi. Da. Ta svijest o vremenu, mislim da u Hrvatskoj trebamo na tome još dosta raditi. Imao sam priliku na jednoj radionici, medijskom treningu, raditi s jednim iskusnim, ne znam je bio predsjednik kompanije, ali iz Austrije uglavnom. Iskusan medijski govornik, možemo 60-ak godina, gdje je zadatak bio određenu poruku reći u 20 sekundi, izjava za medije. I on bi to rekao 20 sekundi. Ajmo sada 30, on bi rekao 30. Ajmo 12, 12. Dakle, on je imao toliko razvijenu svijest o vremenu da je mogao istu poruku uobličiti koji god vremenski okvir si mu zadao. Minuta, zna točno što će dodati. 12 sekundi, središnja ključna misao i to je to. Da. To je meni jedan od osnovnih razloga zašto mislim da se govori trebaju uvježbavati. Zato što vrlo često može se otići u digresije koje su fantastične i mogu pridonijeti govoru kao takvom njegovom razumijevanju, slikovitosti i stilu, ako želimo, osobnom brendu samim time. Međutim, istovremeno mogu biti jako opasne što se tiče vremena. A onda kad se stekne ta navika poštovanja vremena, puno je ugodnije nakon toga govoriti i isto tako i slušati. Tako da mislim da kod nas još to nije do kraja razvijeno, ali nekako ipak se ide u nekom dobrom smjeru. Vidi se to da ljudi nekad žele krenuti iz jako širokoga, objašnjavati i tako dalje.
ali da treba to, mislim da je to vještina, ali to je vještina koja se jednostavno može uvježbati. Može se uvježbati, razmišljati u nekakvim širim i užim, ajmo reći, vremenskim intervalima. Posebno iz razloga što kada je riječ o medijima, vrlo je jasno da to uistinu treba biti središnja misao. Pa onda kad krenu potpitanja, može se pojašnjavati i objašnjavati, ali treba razumjeti i to je recimo nešto što je važno i za zakonodavni proces. I što je zastupnica, kad sam ja radila sa Ivanom Maletić, uvijek od nas tražila, razumijete li vi to što ste napisali? Znači, ako pišete neki članak, neko priopćenje o pojedinoj direktivi ili nekom izvješću, je li vama do kraja jasno tko je tu subjekt, predikat, objekt i možete li iz toga izvući jednu rečenicu koja je onako bottom line svega? Tako da mislim da je to vještina je i mora se na neki način vježbati. Sad kroz sve ovo o čemu smo razgovarali, opet, a spomenuli smo sada i taj termin središnju misao, vraćam se na govorničku školu, jer kažem, kroz ovaj razgovor sam osvijestio koliko nam je kao učenicima, kada smo bili srednjoškolci, dala. Da. Dakle, sadržaja koji tada jednostavno nisu bili dostupni. I, reklo bi se, otvorila oči. Da sada ili za nekoliko godina svoja iskustva, znanja ideš pretakati u neku knjigu, o čemu bi pisala, na što bi se koncentrirala? Apsolutno na retoriku. Retorika bi bila ključ svega toga, zato što mislim da je upravo govornička škola dala taj, ono što sam spomenula na početku, jedan širi kontekst razumijevanja važnosti argumentacije, važnosti brige o glasu. Moram priznati da se ja nisam pretjerano brinula zadnjih dana, pa se uvijek ispričavam i tebi i svim gledateljima. Ali dobro, okolnosti su bile takve. Da, mislim kad se sestra udaje... Tako je, ne možemo očekivati da će glas biti fantastičan. I s druge strane, isto tako i tog javnog nastupa. Tako da retorika bi bila definitivno nešto u što bih ja pretočila svo svoje znanje i iskustvo i što mislim da je bilo ključno. Jer sve ostalo se može nadograditi, a istovremeno mislim da je retorika važna za bilo koju vrstu rada posla danas. Znači, hoćemo li govoriti o biznisu, hoćemo li govoriti o vladinom, nevladinom sektoru, o liječnicima, što smo isto sada vidjeli recimo i u pandemiji. I to je nešto što ja se nadam da će dobiti malo širi prostor u Hrvatskoj i u obrazovnom sustavu, ali isto tako i u medijima. Jer recimo vani je, ko što sam spomenula prije, potpuno prirodno da svatko ulaže u sebe na toj retoričkoj razini. Dakle, u svoje znanje, u iskustvo i onda poslije naravno i u vježbu. Drago mi je da si to rekla. Pitaću te za kraj sa tim opet svime što znaš i iskustvom koje imaš, postoji li mogućnost da se vratiš u Hrvatsku i da ga širiš ovdje? Pa dobro, dapače. Mislim, ja sam i prije 3 godine kad sam se bila vratila u Hrvatsku, vratila se zato što sam željela ovdje živjeti. Imala sam stalni posao u Briselu, dobru plaću, puno prijatelja, grad koji volim i sve ostalo. I onda je to bila nekakva odluka, ok, želim živjeti u Hrvatskoj. Došla sam u Hrvatsku, imala sam još bolji posao, još bolje kolege i još više prijatelja ovdje i stvarno mi je bilo divno i krasno. A ova prilika koja se sada otvorila je bila jednostavno takva da sam ju ja odlučila ponovno prihvatiti. Mislim da nam je pandemija svima nekako pružila neki prostor za još neke nove i drugačije odluke, još malo više rizika nego što bismo možda inače preuzeli. Tako da ja sam i dalje otvorena. Mislim da se nigdje bolje ne živi nego što se živi u Hrvatskoj. Mislim da je kvaliteta života ovdje jako visoka. Ali s druge strane opet ta mala niša koja mene zanima, a to je savjetovanje u odnosu sa europskim institucijama. Iako postoji potencijal na hrvatskom tržištu, ajmo to reći, za savjetovati mnoge, jer recimo ja sam nedavno vidjela da bez obzira na taj novi zakon o plastici, jedna velika i jako poznata hrvatska kompanija je upravo u 10. mjesecu lansirala novi proizvod u malom pakiranju,
plastično Mhm. i zbog toga, znači ne samo što je vrlo vjerojatno uložila u proizvodnu liniju, Mhm. za taj proizvod će plaćati još više zato što je taj proizvod u plastici. Dakle, jasno je i na primjerima da treba nekog savjetovati unaprijed. Ovdje prije nego što se donose tako velike odluke, nažalost svijest nije dovoljno velika. Ali ja vjerujem da će se to promijeniti i mislim sigurna sam da ću jedan dan biti nazad u Hrvatskoj i živjeti i raditi ovdje. Veselimo se, trebaju ovdje ovakvi ljudi. Ja se nadam da budućnost donosi dobre govornike, spremne na kompromis, koji znaju debatirati, razgovarati, izbrusiti misli, pronaći argumente, komunicirati otvoreno, jasno, poštovati vrijeme. Tako. I slušati druge. I slušati druge. Nadam se da ćemo dočekati onda nekada u budućnosti neku knjigu. Pa dobro, ja se isto nadam. Imam neke ideje, o njima ćemo kasnije, Davore. Mogli bi sve skupa. Može, izvrsno. I naravno, ako ovaj podcast bude imao potrebu za širenjem, zvaćemo te za lobiranje. Naravno, bit će mi drago. Hvala ti. Hvala tebi. Ali tamo sam ja zvunila kad sam išla objašnjavati što ja radim. Nisam ništa netočno rekla, nego mi se čini da je dosadno. Kako bi to pojednostavila? Pa vrlo jednostavno, neko dođe sa prijedlogom direktive. Ne, znači ovako. Dobro, da čujem kako funkcionira to lobiranje. Dakle, Europska komisija dođe sa nekom idejom. Poput ove, želimo zabraniti jednokratnu plastiku. Kad je ta ideja pretočena u direktivu, o njoj se raspravlja u Europskom parlamentu i raspravlja se u vijeću. Sad, mi recimo imamo nekog proizvođača plastičnih vrećica kojem je jako važno da se to ne zabrani sljedeće godine jer je kupio proizvodnu liniju prije 3 i možda može nešto od te investicije uspjeti vratiti ili ju preprodati u neku drugu državu. Dakle, trebamo neko vrijeme. I onda mi pratimo cijeli proces za našega klijenta. Dakle, u koji odbor to dolazi, koji zastupnik će izvještavati o tome, koji će drugi zastupnici biti uključeni, kada će biti rokovi za amandmane i na koji način i kome taj naš klijent može dati te svoje prijedloge amandmana i pokušati odgoditi recimo izvršenje ili mijenjati neke druge stvari. Sad ovdje smo govorili samo o vremenu, ali može se raditi na puno različitih razina. Znači to je naš posao, da ga vodimo, da za njega pratimo cijeli proces, informacije koje dolaze, gledamo tko od zastupnika sudjeluje, što ti zastupnici govore, pokušamo razumjeti zašto to govore, dolaze li oni iz nekih država u kojima je možda proizvodnja plastike jako važan dio gospodarstva, pa bi nam oni možda mogli biti sugovornici. Ili neki drugi koji su jako protiv, dolaze iz nekih država u kojima je ekološka svijest iznimno visoka i oni će a priori biti negativni i bit će protiv. Tako da tu ima jako puno prostora. Jako je zanimljivo.